Evo, sve vas lijepo pozdravljam. Nadam se da će što veći broj Zagrepčanki i Zagrepčana danas izaći na izbore i glasovati i na takav način utjecati na smjer budućeg razvoja našega grada, ali i dati snažni legitimitet njihovim predstavnicima na svim razinama gradske vlasti. Hvala lijepo. Evo, što su vaše očekivanja? Očekujem ulazak u drugi krug. Kako je bilo na biralištima, protiče li sve u redu? Sve protiče u najbolje mogućem redu, mogli ste se i sami uvjeriti, svi se pridržavaju mjera, nose se maske, drži se potreban razmak, tako da i očekujem i da tijekom dana sve ostane u najbolje mogućem redu, kao što je to i sad. Imali ste vlastitu kemijsku? Da, ponio sam vlastitu kemijsku, mogli ste i vidjeti, a tu je. Okrenut s ove strane da ne bilo kršenje izborne šutnje. Hvala.